Pruga između Žakanja, Koprivnice, Križevaca i Zagreba za promet je bila otvorena 4. siječnja 1870. godine. Imala je status pruge prvoga reda i u tome rangu bila je jedina u Hrvatskoj. Duga 103 km izgrađena je državnim novcem za samo 18 mjeseci. Bila je to prva dionica buduće magistralne pruge Budimpešta-Rijeka. Žakanjska pruga sagrađena je uglavnom na nizinskom području, pa se njome još prije gotovo stoljeće i pol moglo voziti brzinom od 100 km na sat. Njezina izgradnja počela je u ljeto 1868. Radilo se ubrzano, uglavnom bez građevne mehanizacije, a svakodnevno je bilo zaposleno između 500 i 1000 radnika. Na pruzi je bilo sagrađeno više kolodvora, ložionica, vodopostaja i stražarnica. Najveća građevina na trasi bio je most preko rijeke Drave kod Žakanja, dugačak nešto više od 500 metara. Zbog kratkog roka izgradnje, most je bio izveden s jednim kolosijekom. Bio je postavljen na riječnim i obalnim stupovima, a konstrukcija mu je bila drvena, što se ubrzo nakon otvorenja pokazalo kao kočnica u organizaciji i obavljanju prometa. Zagreb je prvi željeznički spoj sa svijetom dobio još 1862. godine, kada je u promet bila puštena željeznička pruga Zidani most Zagreb-Sisak. Bio je to odvojak magistralne pruge Beč-Ljubljana-Trst. Tada je bio izgrađen i prvi željeznički kolodvor u gradu. Danas ga nazivamo Zapadnim. Na mjestu današnje pošte 2 postojala je mala i neugledna zgrada, tada prolaznog državnog kolodvora. Razvoj grada, oblikovanje raskošnih gradskih trgova, zelene potkove i reprezentativnih palača na njima nametnuli su potrebu izgradnje nove kolodvorske zgrade koja bi bila na urese Zagrebu. Počela se graditi 1891. a projektirao ju je Ferenc Pfaff, ondašnji cijenjeni mađarski stručnjak prema strogim arhitektonskim propisima neoklasicističkog stila. Uvođenje željezničkog prometa bilo je važno za naš grad, posebice za razvoj njegove industrije. Kad je 1873. izgrađena pruga Karlovac-Rijeka, ostvaren je planiran spoj Budimpešte s morem, od kojeg je i naš grad imao koristi.